Vijeće će ministara će u srijedu razmatrati inicijativu SNSD-a o smjeni ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirka Šarovića te dvoje zamjenika iz SDS-a. Već u četvrtak o tome bi se trebao izjašnjavati i zastupnički dom državnog parlamenta. Iz SNSD-a kažu da za njihovu inicijativu većina postoji. Ko čini tu većinu i... Očigledno je da SDP i SNSD ne dijele iste vrijednosti, niti iste razloge na osnovu kojih će se opredijeliti po ovom pitanju. Jasno je da se radi o dubokoj političkoj krizi u Republici Srpskoj koja prijeti da se odrazi na funkcionisanje institucija BiH, što u konačnici ne treba dozvoliti. Ipak konačnu odluku će o svemu ovome donijeti organi SDP-a. A donijet će je sutra ili preko sutra, jer već u srijedu glasaju na vijeću ministara. Nakon te sjednice trebalo bi da zasjeda kolegi iz zastupničkog doma, koji će vjerovatno ovu tačku dnevnog reda uvrstiti za sjednicu koja je najavljena za četvrtak.